Što se tiče razgovora oko formiranja vlade, oni su u tijeku. Razgovaramo sa partnerima i vjerujemo da ćemo sljedećeg dana ne samo biti potpuno spremni za konstituiranje sabora, nego da ćemo dogovoriti i programska načela vlade i jednako tako dogovoriti sam sastav vlade. Ti razgovori trebaju još koji dan, uglavnom atmosfera. Petak, je li danas možda na sastanku bilo riječi o ministru gospodarstva i tijela domenskog pokreta, jesu li došli sa kominjama? Pa mi ne mogu točno reći kad će biti izglasana vlada. Dakle, da bi vlada bila izglasana, potrebno je prije toga usvojiti jedan zakon. On se zove Zakon o ustrojstvu i djelokrugu. I kad se taj zakon usvoji, kad se objavi, kad stupi na snagu, onda možemo predstaviti vladu. Budući da ta procedura ne podrazumijeva samo političku volju Hrvatskog sabora, nego se očekuje i potpis predsjednika, ukoliko on to napravi odmah, može biti odmah. Zadnji put je to bilo 22. srpnja, konstituiranje sabora, 23. srpnja, povjerenje vladi. Ako to bude i sada takva repeticija, to je moguće već teoretski u petak. Ako ne bude, bit će onda kad zakon stupi na snagu, da mi ćemo biti spremni za sve scenarije. Ministar gospodarstva? Razgovaramo još, razgovaramo.